Dobar dan, Domagoj Margetić, istraživački novinar pri telefonu. Ja bi trebao nekog ko mi može odgovoriti. Naime, tri broda tankerske plovidbe Zadar konstantno plove u rusku državnu luku Novorosijsk. U tom području je prije 3-4 dana stradao jedan brod jer su Ukrajinci gađali taj akvatorij, upravo radi krijumčarenja ruske nafte. U vrijeme kad je stradao taj brod, brod pod hrvatskom zastavom Rava u vlasništvu tankerske plovidbe se nalazio u akvatoriju koji je gađan. A u ovom trenutku, znači sad evo dok vi i ja razgovaramo, dva broda tankerske, znači brod Olib i tanker Dugi otok, se kreću prema luci Novorosijsk. I sad trebamo odgovor nekoga u ministarstvu, pametan odgovor, ko će biti odgovoran ako stradaju pomorci, dakle ako se bilo šta dogodi članovima posada tih tankera koji konstantno voze iz te ruske luke krijumčare naftu, ko će biti odgovoran? Da li će to biti ministar Butković, da li će to biti premijer Plenković, da li će to biti državni tajnik Bilaver? Ko će odgovarat zato što neko zarađuje jer šalje ljude na krijumčarenje nafte u takvo područje? Gospodin, da li možete poslati nama upit? Ja, ovdje sa info telefona, ako možete na onaj pres s manki, Dobro. mama po izlačka HR, samo na mail ako možete. Može. Moramo zatražiti Može. mišljenje. U redu. Znači, pres s manki, mama po izlačka HR. Može, dogovoreno. Hvala vam. Poštovanje. Bog, bog. Evo, kao što ste vidjeli, nazvao sam pres službu Ministarstva mora, prometa i veza. Čuli ste moje pitanje. Vrlo je jednostavno. Tko će biti odgovoran? Hoće li nadležni ministar Oleg Butković biti odgovoran ukoliko se pomorcima tankerske plovidbe Zadar nešto dogodi na širem akvatoriju ruske luke Novorosijsk, koju vidjeli smo Ukrajinci u zadnje vrijeme konstantno gađaju? Prije 3 dana pogođen je jedan od tankera koji je boravio u tom akvatoriju. Iz ministarstva, naravno, službenica za odnose s medijima, s novinarima, nema odgovore. Kaže, pošaljite upit. Poslaćemo upit. Tražit ćemo očitovanje Olega Butkovića, Plenkovićevog potpredsjednika vlade i ministra mora, prometa i veza. Poslaćemo pitanje, tko će odgovarati? Stradaju li pomorci tankerske plovidbe Zadar tijekom međunarodnih operacija, međunarodnog krijumčarenja ruske nafte iz luke Novorosijsk u Rusiji prema Europskoj uniji?